Na sjednici Upravnog vijeća Doma zdravlja Osijek s mjesta ravnatelja smijenjen je Rudi Kakmajnić i to prema nalogu župana Vladimira Šišljagića. Kao razlog navode se nepravilnosti u radu koje je pronašla inspekcija HZZO-a, a odnose se između ostaloga na koeficijente za isplatu plaća i obveze ravnatelja na Medicinskom fakultetu. Kakmajnić sve demantira te tvrdi kako je riječ o političkim igrama. Predsjednik Upravnog vijeća Doma zdravlja Miroslav Sikora nije htio izlaziti s komentarima dok ne bude završena i unutarnja revizija Osječko-baranjske županije, nakon koje će se znati i daljnji postupci prema Kakmajniću. Na mjesto vršiteljice dužnosti ravnatelja Doma zdravlja imenovana je Katarina Kraus, koja treba raspisati natječaj za odabir novog ravnatelja. Pred odjelom za ratne zločine Višeg suda u Beogradu počelo je suđenje bivšem pripadniku teritorijalne obrane Vukovara Petru Ćiriću, optuženom za ratni zločin protiv najmanje 193 zarobljenika na farmi Ovčari 1991. Ćirića optužnica tereti da je fizički zlostavljao ratne zarobljenike dok su bili prisiljeni protrčavati kroz špalir na ulazu u hangar na Ovčari, a potom sudjelovao i u njihovu strijeljanju. Za ubojstvo više od 200 hrvatskih ratnih zarobljenika na farmi Ovčari kod Vukovara 21. studenog 1991. od kojih su identificirane 193 žrtve, srbijansko tužiteljstvo za ratne zločine do sada je postupalo u ukupno 3 predmeta. Od 20 optuženih pravomoćno je osuđeno 15 osoba na ukupno 207 godina zatvora, a 5 optuženih je oslobođeno. Predstavljeno je idejno rješenje nove zgrade sveučilišne knjižnice koja će se nalaziti u sklopu Osječkog kampusa, točnije na nekadašnjem nogometnom igralištu bivše vojarne Drava. Od pristigla 42 rada odabrana su i danas predstavljena 3 najbolja. Nagrada za najbolje idejno rješenje i 110.000 kuna odlazi peteročlanom timu zagrebačkih arhitekata. Nova će se knjižnica prema najavama protezati na 9.000 četvornih metara, a sadržavat će osim prostora za građu, učionice i predavaonice. Radovi na projektu vrijednom oko 90 milijuna kuna trebali bi započeti u proljeće sljedeće godine. Na Učiteljskom fakultetu u Osijeku otvorena izložba 25 radova učenika osnovnih škola iz cijele Hrvatske, pristiglih na natječaj Poster mira pod motom Imagine Peace. Izložba se organizira u više od 100 zemalja u svijetu, a suština izložbe je ljubav prema čovjeku i miru, istaknula je Nada Arbana, viceguverner Lions kluba Mursa. Ocjenjivački sud, docenti Osječkog sveučilišta i likovni stručnjaci odabrali su 4 najbolja rada za svjetsku izložbu u središnjicu Lions Internacionala. Autori nagrađenih radova su redom 12-godišnjaci Rino Ravlić i Laura Zelenika iz Rijeke, Nadja Domen iz Rikvenice i Tara Branković iz Belišća. Hrvatska nogometna reprezentacija odigrala je u Rijeci revijalnu utakmicu protiv selekcije igrača iz Max TV prve lige, koja je završena neodlučeno 1-1. Među Štimčevim izabranicima našao se u drugom poluvremenu po prvi puta vratar Osijeka Ivan Vargić, dok je bjeloplavi veznjak Marko Lešković odigrao drugih 45 minuta susreta u selekciji HNL-a. Nažalost, hrvatska reprezentacija na Riječkoj Kantridi ponovno nije imala baš posebno topao doček. Svega oko 3500 gledatelja uživo je promatralo susret, pa kockasti mogu žaliti s sjajnom atmosferom, kakva je bila za nedavno kvalifikacijskog susreta s Velsom u osječkom gradskom vrtu. Nogometaši Osijeka u nastavku prvoligaškog prvenstva u nedjelju 18. studenog gostuju upravo u Rijeci. U petak se u većem dijelu unutrašnjosti očekuje promjenjivo oblačno, ali suho i prohladno vrijeme. U Slavoniji moguća i dugotrajnija magla, na kopnu će puhati slab vjetar promjenjiva smjera. Nastavlja se i povoljan biometeorološki vremenski utjecaj, pa će većina ljudi noću mirno spavati, a danju biti dobrog općeg stanja, raspoloženja i energije. Jutarnje temperature na kopnu će se kretati između 0 i 4, dok se danju očekuje između 4 i 10 stupnjeva Celzijevih.